Kralj Benjamin imao je 3 sina. U njihovoj su se obitelji djeca podučavala iz zapisa na pločama. Kada je ostario kralj Benjamin, svoj narod okupio u hramu kako bi ih mogao podučavati, te kako bi svog sina Mosiju postavio za novog kralja. Ljudi u hram ponesoše od prvine stada svoji da prinesu žrtvu, te podigoše šatore oko hrama. Bilo je toliko ljudi da je Benjamin morao izgraditi kulu kako bi ga svi mogli čuti. Pošto ga neki i dalje nisu mogli čuti, svoje riječi zapisao kako bi se taj zapis ponio onima koji su bili van dosega njegova glasa. Benjamin je podučavao da služeći drugima služimo Boga. Kroz tu službu i kroz svoje zapovjedi Bog nas blagoslivlja. Jedne je noći Benjamina probudio anđeo kako bi ga podučio o Isusu. Anđeo mu je navijestio blagovijesti i radosti velike, da će Isus doći iz nebesa među sinove ljudske, izvodeći moćna čudesa kao što je isciljivanje bolesnih, uzrokovanje da hromi prohodaju i liječenje svakovrsnih bolesti. No Isus će biti odbačen i razapet. Potom će, nakon 3 dana, pobijediti smrt i uskrsnuti od mrtvih. Benjamin je podučavao da spasenje sinovima ljudskim dolazi samo po imenu Kristovu, jer naravan je čovjek neprijatelj Bogu. Duh Sveti može svući s nas naravnog čovjeka kako bismo postali poput djeteta, ponizni, strpljivi, puni ljubavi i podložni volji Božjoj.